Glasanje za izbor rukovodstva ovoga je puta bilo tajno, no ni to nije pomoglo da jedan od dva predložena kandidata za funkciju predsjednika i dopredsjednika dobiju potrebnu većinu. Velik broj nevažećih listića pokazatelj je nesuglasja političkih stranaka koje participiraju u vijeću. Prošlu sjednicu, skoro pa bilo izabrano, falilo je samo jedan glas da se izabere predsjednik vijeća, međutim sad su odnosi, čini mi se, malo više poremećeni, tako da nijedan vijećnik nije imao približan broj glasova kao prošli put. Najmanji je problem što se s tim blokira i gradonačelnik, već trpe građani, trpit će naše institucije, sportski klubovi. Mi smo već trebali imati pripremljenu odluku za raspodjelu za sport, za raspodjelu za novorođenu djecu. Bez rukovodstva to ne možemo napraviti. Glavni razlog sazivanja sjednice bilo je žurno rješenje problema Livanjske gradske toplane. Usvajanjem rebalansa gradskog proračuna komunalnom poduzeću je dodijeljeno 150.000 maraka za sanaciju duga prema dobavljačima. Znači, javno poduzeće komunalno će ispuniti svoje obaveze. Ja sam uvjeren da ćemo mi pružiti kvalitetnu uslugu, a dobavljači, evo, ako bude strpljenja, će dobiti svoje novce i moći ćemo izmiriti svoje obaveze. S tim se ne rješava problem odnosa gradske toplane, Eko energije, grada Livna. U budućem periodu to ćemo rješavati. Današnja rasprava, ja bih rekao da je dosta konstruktivna bila, iznešena je sva kompleksnost i problematika. I definitivno jednu od ključnih uloga igra i većinski vlasnik Dvokut, odnosno direktor Eko energije. Koji je zbog vlastitih financijskih problema prekinuo isporuku toplinske energije, a komunalno poduzeće preuzelo tu obvezu kako korisnici ne bi ostali bez grijanja. Poništena je i odluka iz 2019. kojom je komunalno poduzeće ovlašteno da vrši toplifikaciju grada, što je preduvjet da se do sljedeće sezone pronađe rješenje za status gradske toplane.